A premijer pak kaže da nikad neće više biti zajedničko. Je li to, dakle, epidemiološki problem? Dakle, da je epidemiološki glavni, a to je glavno. Dobro, krenimo od... Ne, jedan. Krenimo redom, kao što bi rekao. Jedan od. Dakle, epidemiološki vidim da je ministrica kultura, inače jedna kultivirana osoba, koju ja znam, ali nažalost previše se da maltretirati od Plenkovića. Vidite da biram reći, ne govorim o vucaranju po vladi. Da se maltretirati, kao i neki drugi ljudi, o tome ću isto ovdje reći. Tu su i da su otišli jer im je neugodno. Dakle, rekla je da je prošlogodišnje zajedničko obilješavanje bila pogrešna odluka. Sam dobro citirao. Ona je stručnjak za kulturu nacije i kulturu čovječanstva i duha ili je stručnjak za kulturu gljivica, bakterija i virusa? Jer govori kao stručnjak za kulturu virusa, dakle. Gledajte, ovo mjesto je grozno, ali nije slučajno odabrano. Postoji nešto što se u literaturi i historiografiji naziva koridor naroda. Krenete li odavde, prema istoku? Morate se malo provući kroz sam jug Karpata, kroz Đerdapsku klisuru, to je kao filter, međutim, mimo toga, sve do prostora gdje se kote amurske tigrice, sibirske, je ravno. Dakle, osjetit ćete, ako nemate alergiju, miris nakota ugroženih životinja. A da ne govorimo o sibirskim ljučicama, to kada mi začetne. Dakle, ovo je potpuno epidemiološki sigurno mjesto. I to kažu ljudi koji su neki dan imali seosku svadbu u centru Zagreba kad su promovirali kandidata za gradonačelnika HDZ-a, skupili su stolove ko što se radi u Šumadi. To može. Ili recimo to da se gospodin Plenković, nadam se da je ovaj moj diskurs civilizira, kada mu odgovara, posljedno na Vukovar ove godine. Dakle, gospodin Plenković u Vukovar nije odlazio nikad dok nije postao aspirant na HDZ čelno mjesto i završit će kao svi bivši HDZ predsjednici. Međutim, kad je to postalo aktualno, imali smo onu podjelu kolonije, to je bilo još ono praeonsko doba, prije korone. 2013. godine, sjećate se odvojeno kolone. U svečanom, odnosno, komemoracijskom imenu s žrtvom Vukovara. On je bio na drugoj strani, podržavao je podjel. Da, dobro. Sad je drugčije. U 11. mjesecu se okupilo skoro 15.000 ljudi na otvorenom prostoru u gradskim ulicama. Nije Manhattan, nije Genova, ali ipak grad. U vrijeme kad nitko bi nije bio cijepljen i kada je bio ono eksponencijalan rast zarade, kako to nova znanost uvijek godina ovdje reći, da se nam bude nešto. Ovo sada, dakle, ne znamo koji je razlog, opet je neartikuliran, opet govori o životinskoj farmi i to dođe ovo ono što baš o životinskoj farmi. Čitao, da zna ko je Napoleon, da zna ko je Mr. Jones, ko je Snowball. Dakle, kao da se prepoznaju u tim alegoričnim novelama, dakle, nisam ja počeo govoriti niti ljudima davati životinska svojstva, nego su oni počeli davati, a tog nekad nije bilo, ljudima i političarima svojstva raspadajućih kemijskih elemenata.